Hvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre u Kristu. Evo nalazimo se u predivnom svetištu u Maglaju svetog Leopolda Bogdana Mandića. Nešto najvrijednije u svetištu su relikvije svetog Leopolda smještene unutar velikog mramornog bloka isklesanog od argentinskog kamena. To je najveći dio relikvija svetog Leopolda izvan Padove, dio njegove svete desnice. Svetište krasi i velika slika Gospe od pobjede akademskog umjetnika Zlatka Latkovića. U narodu je ta slika poznata pod nazivom Bosanska Gospa. Sveti Leopolde, moli za Hrvatsku i hrvatski narod. Ovo svetište čini posebnim i replika ispovjedaonice, smještena u tornju svetišta.